Pozdrav svima i dobrodošli u online intenzivnu medical jogu. Moje ime je Dario Mišković i ja ću biti vaš voditelj, a prije nego što krenete u vaš prvi sat, evo nekoliko napomena čisto da znate o čemu se radi, kako ćemo raditi i što ću ja zapravo raditi. Pa prva stvar je ona najvažnija, da neću editirati moje videe i želim pokazati da iako sam učitelj, iako radim ovo godinama, nekad ću pogriješiti, nekad ne mogu napraviti neki položaj savršeno, nekada ću padati u ove nekim balansiranim asanama i to je čisto nekako kako ja radim, da bi pokazao da smo mi svi ljudi, da mi svi griješimo i da nema savršenih yoga satova isto kao vi. Jel tako da što ću raditi, kako ću raditi, stisnut ću play, na kraju stop i to je to. Pa bit će nam zabavno zajedno. Druga stvar je ta da neću raditi cijelo vrijeme, zato što i puno ću pričat. Cilj mi je da vam kažem što više napomena mogu. Naravno, ostavit ću mjesto da radite sami sa lijepom glazbom, ali dosta često ću stati i pokazati na dijelove tijela i kazati vam, objasniti vam kako da se postave i što se točno treba raditi, da imamo najviše dobrobiti od joge i da je mogućnost ozljeda svedena na minimum. Tako da ću ja sa vama početi vježbu i onda ili ću raditi cijelo vrijeme ako je ona lagana, ili ću stati, objasniti i nakon toga završiti vježbu i krenuti ponovno. Ok, probat ću što manje pričati, pustiti vas, ali ipak pošto je online, pošto vas ne mogu vidjeti, važno mi je da vam pokažem sve što znam i mogu da bi vaš sat kod kuće bio sigurniji. Ok, dalje ono što je joga, a to su 3+1 stvar. Dah koji je kroz nos, kontroliran, miran, pokret koji je pravilan i u punom opsegu pokreta kojem vi možete. Ta kombinacija, sinhronizacija daha i pokreta, sklad daha i pokreta, jer ako dahćete i radite pokret, to onda nije joga. Cilj je da se učimo dobiti tu joga kondiciju, tako da stvarno radimo jedan dah, jedan pokret, kada ne možemo više, napravimo pauzu i idemo ponovno. Nije pogreška napraviti pauzu, pogreška je raditi krivo. Treća stvar je glava. Želim da kad dođete na jogu, kada stisnete play i kada želite raditi jogu, da ju stvarno radite. Želim da budete na prostrici, sami sa sobom, da budete sebični i da tih pola sata, 40 minuta, 1 sat, koliko ćemo već imati, odvojite samo za sebe da bi nakon toga bili bolji prema drugima. Jer ako vi niste dobro, ne možete biti dobri prema drugima. Pa malo sebičnosti tu je sasvim u redu. I onaj +1, što je možda čak i najvažnije, je probajte da vam je gušt. Ja ću raditi satove joge tako da budu zabavni, a opet koncentrirani i fokusirani, i pokušat ću vam prikazati jogu kao neku zabavnu jogu, interesantnu jogu i dobrobitnu jogu. A vi pokušajte tražiti one pozitivne stvari, pokušajte se za njih uloviti i neka vas to nosi do stvaranja navike, a onda će dalje biti puno lakše, jel? I za kraj još samo par stvari. Prva je ta da iako ja kažem da možete, iako ja kažem da postavite tako tijelo, slušajte vlastito tijelo. Slušajte, ako osjetite neku bol ili neku nelagodu, prestanite raditi, napravite pauzu do idućeg pokreta. Primjer, ako imate vi, moje dame, one dane u mjesecu
I ako ja kažem da je sigurno raditi inverzije, a to je kad je tijelo u odnosu na glavu gore, što je sigurno, ništa se loše ne može dogoditi kada radite tih pola minute, minutu inverzije. Ako se vi tada ne osjećate dobro, ako vas boli, ako niste ok, nemojte raditi. Idući puta ćete raditi, a i hvala Bogu dobit ćete playlistu i tih 8 plus još nekih bonus satova možete raditi bilo kada. Nemojte se forsirati, nemojte se tjerati, slušajte tijelo i mene. Ako vam je teško, ako vam je naporno, a ja kažem idemo još malo, držite još malo, dišite još malo, onda pokušajte samo mene slušati i probajte još jedan dah, pokušajte ostati još sekundu, 2, 5 zbog vas. I ovo je intenzivna joga, bit će teško, ali ja ću probati modificirati tu jogu tako da ju možete raditi skoro svi. Jer ono što je meni cilj ove joge je da vi koji želite raditi intenzivnu jogu i koji možete raditi da ju radite, i isto tako mi je cilj da oni koji žele raditi, a misle da ne mogu ili ne mogu raditi, da ju uspiju raditi kasnije. Tako da, ako ćemo imati neku tešku asanu, tipa iskorak sa torzijom, pa još ruka dolje, pa neko vezanje, ja ću imati modifikaciju da ako ne možete, spustite koljeno i krenite raditi. Ono što ću tražiti od vas cijelo vrijeme je da pokušate sljedeći korak, da pokušate teži korak, jer pokušaj vode do uspjeha. Ukoliko mislite da ne možete, ostaćete tamo gdje jeste. Tako da, opet primjer istog pokreta, ako stojimo tu i ja kažem pokušajte dignuti koljeno s stražnje, a vi nećete jer mislite da ne možete, ostaćete cijelo vrijeme tu. Ako pokušate barem malo, sljedeći put će to biti više i tako ćete uspjeti. Evo ga, ukratko to je to, znači za kraj neki sukus. Moja joga je iskrena, otvorena, bez editiranja i vidjet ćete moje uspjehe i ove moje failove. Želim da radite jogu, znači dah, pokret, njihov sklad. Želim da pravilno radite, želim da vam je glava na prostirci, kako se kaže, želim da vam je zabavno, želim da se trudite, da vam je teško, da napredujete i isto tako želim da slušate vaše tijelo jer vas ne mogu vidjeti i vi najbolje poznajete sebe, odnosno najbolje osjećate sebe. I jedino tako ćemo zajedno moći sigurno i dobro napredovati preko ovog online paketa, odnosno online sistema joge. Ja se nadam da vam je ovo bilo dobro. Meni je ovo jako zabavno, veselim se satovima koje ću raditi i želim vam puno zabave, želim vam puno uspjeha, želim da stvorite naviku joge i da vam joga postane dio vašeg svakodnevice, odnosno vašeg života. Za kraj hvala vam puno i ono što ću ponavljati nakon svakog sata, budite mi zdravi i sretni, budite dobri prema sebi i svima i svemu oko vas i puno osmijeha želim iz srca. Vidimo se na prostorci. Pozdrav!